Kod nas su liječnici dobili pravo na priziv savjesti 2003. godine zakonom o liječništvu. Međutim, to pravo nije balansirano sa pravima njihovih pacijenata, odnosno pacijentica. Postoje više zdravstvenih ustanova, odnosno ginekoloških ustanova, gdje svi liječnici ginekolozi su izjavili priziv savjesti, pa se pobačaj uopće u tim ustanovama ne obavljaju. Prava pacijenata su zapravo temeljna ljudska prava projicirana u situaciju zdravstvene zaštite. Mi smo razmišljali o tome šta bi u zakon trebalo unijeti. Da li se to pravo može priznavati samo onim ljudima koji neposredno sudjeluju u obavljanju zahtjeva, znači ginekolozima, ili ga mogu koristiti, na primjer, anesteziolozi, medicinske sestre, paramedicinsko osoblje. To su sve pojave koje su poznate iz svijeta. Da li prizivači savjesti mogu biti na vrhunskim rukovodećim pozicijama, recimo šefovi ginekologija ili u nastavi medicinskoj, da li mogu biti mentori itd. Zbog organizacije zdravstvene službe trebao bi postojati, kao i za vojsku, registar osoblja koje se priziva, koje ne obavlja određene legalne zdravstvene postupke, jer se ne može organizirati služba ako ne znaš ko u ovoj bolnici radi, ako nešto ne radi. Da legalni pobačaj ne bude lutrija, žena dolazi ne znajući da li šta radi taj ginekolog ili ginekologica, hoće li biti odbijena, hoće li biti možda ponižena, hoće li biti osuđivana i tako dalje. Koliko je žena odbijeno da učine abortus zbog toga što postoji priziv savjesti? Koliko ih je zaista poslano nekom drugom? Koliko ih je dobilo informacije? Koliko su se pribjegli ilegalnim pobačajima? Ništa ne znamo. Koliko su zbog toga što su morali tražiti intervenciju negdje drugdje zakasnile za pobačajem, imale zbog toga možda kasni kriminalni pobačaj? U krajnjoj liniji, da li su neke žene odustale od pobačaja jer ga nisu mogle dobiti i rodile djecu? Znači, ništa od toga ne znamo jer ne želimo znati. U svijetu postoji vrlo jak pokret, odnosno opiranje tome da bilo tko propituje priziv savjesti. Svako pravo po konvencijskom pravu Ujedinjenih naroda ili Evropske unije ili po našem Ustavu, svako pravo je ograničeno pravo. Ono je ograničeno pravom drugih ljudi. Ne može ni jedno pravo moje potirati vaša prava.